Gospodine Mažar, čemu tolika žurba pa sutra odmah? A Hrvatska demokratska zajednica je danas zauzela stav da zbog prije svega velikog interesa javnosti, ali i važnosti teme, da se bez odgode razjasne pitanja koja su postavljena vezano za eventualna curenja, odnosno vidjeli smo da niti jedan dokaz nije ni u jednom trenutku rečen i od strane predsjednika Grmoja koji paušalno daje svoje izjave na način da je neko slegnuo ramenima. Mi smo apsolutno za transparentnost, apsolutno ne bježimo nikada od ničega, dapače, štitimo i samostalnost i neovisnost svih državnih institucija. Nakon što smo izglasali da želimo da se tematska sjednica održi i rekli da na nju pozivamo i glavnog državnog odvjetnika, gospodina Turudića, i resornog ministra, gospodina Habijana, predsjednik odbora, kolega Grmoja, odjednom panično počeo listati po poslovniku, tražio je članke i pokušao je reći da nešto je suprotno poslovniku. Kasnije je reterirao i ustanovio, dakle, da nema kršenja poslovnika. I vidimo jedan paradoks koji u biti puno puta smo od oporbe doživjeli. Žele izbore, onda kada se raspišu izbori nisu za izbore. Žele tematsku sjednicu, kada Hrvatska demokratska zajednica podrži, onda nisu za tematsku sjednicu. Prema tome, danas su stvari i na ovoj sjednici, a sutra će još više, postale jasne. S jedne strane imamo proceduru koja se događala za vrijeme vladavine SDP-a, konkretno premijera Milanovića, kada su predlagali glavnog državnog odvjetnika na način bez natječaja, bez kandidata, bez saslušanja na Odboru za pravosuđe, kada se ime bacilo kao kost u Sabor i to je bilo to. Dakle, imali smo način i funkciju koju i danas je oporba htjela i kroz parlamentarne izbore, da državno odvjetništvo se bira na način da oni politički imenuju, da politički određuju, usmjeravaju istrage, informacije. Imali smo oporbu, imamo oporbu, u konačnici kolegu Grmoju koji je i sam javno uhvaćen u dubokome grlu, kada su curenje informacija koristili selektivno, ne kako bi se borili protiv korupcije, nego kako bi nanijeli političku štetu i vladi, i HDZ-u, i premijeru Plenkoviću. Sjetimo se njegove SMS poruke usmjeriti na Plenkija. Danas, kada imamo glavnog državnog odvjetnika koji je izabran na natječaju Državnog sudbenog vijeća, koji je saslušan sa svim drugim kandidatima i koji je, evo vidimo, u dosadašnjem svom mandatu promijenio i onu praksu državnog odvjetništva da nakon ključnih, bitnih, važnih slučajeva održava i tiskovne konferencije i odgovara na upite medija i javnosti, danas kada imamo da oporba više ne može selektivno koristiti informacije koje su povlaštene i koje samo pojedini privilegirani krug ljudi je protuzakonito koristio i izvlačio iz tajnih istraga, danas kada vidimo da sustav funkcionira samostalno i neovisno, onda imamo razotkrivanje, dakle, oporbe, imamo da se boje tematske sjednice i imamo da im sada ne paše tematska sjednica. HDZ-u tematska sjednica paše, HDZ-u paše da samostalne i neovisne institucije rade svoj posao i ja vjerujem da ćemo i sutra dobiti odgovore na naše pitanje. I članovi odbora su vas pitali kako znate da će sutra u 10 moći glavni državni odvjetnik na sjednici? Pa dakle, ja sam na to pitanje vrlo jasno odgovorio. Nije na nama da mi kao članovi odbora znamo da li netko može ili ne može. Predložena točka dnevnog reda je bilo sazivanje tematske sjednice vezano na temu curenja informacija iz istraga. Kasnije je predsjednik to malo promijenio izvida i istraga. Mi smo predložili s obzirom na interes javnosti, jer su se upravo oni svih ovih dana pozivali na interes javnosti, da se to održi sutra, ukoliko postoje uvjeti. Ukoliko ne budu, naravno da se onda sjednica neće održati. S druge strane, vidjeli smo da se onda kolega Grmoja zapetljao u poslovnik, pa je krenuo najkasnije 3 dana, onda je shvatio da najkasnije znači ono što i znači, najkasnije, a ne najranije. Tako najranije može biti za sat vremena, za 1 dan, ali dobro.